Nakon ulaganja od 4 milijarde kuna u Riječku rafineriju nafte 2024. godine povećat će se proizvodnja dizela za 20%. Naftni koks kao nusproizvod neće imati utjecaj na okoliš. Ministar Butković na Golom otoku i Svetom Grguru odao počast žrtvama totalitarnih režima. Manifestacija 100% Zagorsko okupirat će Riječko Korzo u petak i subotu 26. i 27. kolovoza. Predstavljen trodnevni program 18. festivala Čakavske šansone Chanson Fest. Vrijeme sutra pretežno ili djelomice sunčano i uglavnom suho. Puhat će umjerena mjestimice i jaka bura. U tijeku je modernizacija rafinerije nafte Rijeka. Do sad najveće ININO ulaganje u nova i obnovu postojećih postrojenja, vrijedno 4 milijarde kuna, završit će 2024. godine. Ono glavno što će projekt donijesti je 10% veći kapacitet prerade i ono što je još važnije, ukupni udio dizela u ukupnoj proizvodnji će se povećati za preko 20%. Trenutno veliki udio u našoj proizvodnji je lož ulje, znači oko 20%. Većina tog lož ulja će se sada moći pretvoriti u dizel kojeg zapravo fali na tržištu. Osim radova na postrojenju za obradu teških ostataka te infrastrukture za prodaju novog proizvoda naftnog koksa, traju i radovi na izgradnji luke i silosa za skladištenje. Nus produkt tog projekta svakako je koks, naftni koks. On će se, dakle, u samom postrojenju će se proizvoditi kao nus produkt i transportnim, zatvorenim transportnim sustavom će doći zapravo iz postrojenja ovdje do silosa i silosa će se transportirati u luku i onda odvoziti brodovima. Znači, u potpunosti zatvoreni sustav bez ikakvog utjecaja na okoliš, tako da ne bi trebalo uzrokovati nikakve probleme ili zabrinutosti kod građana. Nakon završetka modernizacije, rafinerija u Urinju moći će raditi punim kapacitetom. Umjesto dosadašnjih 4, moći će se proizvoditi 4,5 milijuna tona. Trenutno, trećina proizvedenih derivata izvozi se uglavnom u Bosnu i Hercegovinu te Sloveniju. Što se tiče benzina, mi možemo našom proizvodnjom opskrbiti cjelokupno hrvatsko tržište. Dizelom smo oko 50%. Sada će, nakon projekta, to će se dignuti na 75-80%. Unatoč pandemiji i ratnim zbivanjima u Ukrajini, radovi su se odvijali nesmetano, a nabava sirovine nije bila ugrožena jer nafta u Riječku rafineriju dolazi iz Azerbajdžana. Problema nije bilo niti s nabavom vakumskog plinskog ulja koji je potreban za proizvodnju dizela dok traje modernizacija. Što se tiče ovisnosti o ruskoj nafti, mi ne uvozimo naftu iz Rusije, niti planiramo. Uvozimo VGO koji je ruskog podrijekla, ali ne kupujemo direktno od Rusa, nego preko međunarodnih trgovinskih kompanija. Ove zime počinju radovi na postojećim postrojenjima, zbog čega će se privremeno obustaviti proizvodnja, a roba je osigurana iz uvoza. A uz ovaj projekt, inače sljedeće godine, uložiti i dodatnih 300 milijuna dolara u veliki remont Riječke rafinerije. Potpredsjednik Vlade i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković sa suradnicima položio je vijence na spomen ploče podignute u čast žrtvama komunističkog režima na Golom otoku i otočiću Sveti Grgur. Povodom Europskog dana sjećanja na sve žrtve autoritarnih i totalitarnih režima, danas smo došli ovdje najprije na Sveti Grgur, na otok Sveti Grgur, sada na Golom otoku. Vijenci su položeni na spomen ploču Vlade Republike Hrvatske i Udruge zatočenika logora na Svetom Grguru, a potom i na spomen ploču Vlade na Golom otoku. Gdje odajemo počast svim žrtvama komunističkog režima koji je bio autoritarni sustav i koji je obilježio Hrvatsku 20. stoljeća, kako Hrvatsku, tako i hrvatski narod. Prema dostupnim podacima, na Golom otoku bilo je zatvoreno više od 16.000 političkih zatvorenika, a njih više od 400 izgubilo je život, no strahuje se da je ovaj broj daleko veći, bilo da su zatvorenici skončali pod batinama od iznemoglosti i difterije ili su jednostavno počinili suicid. Važno je da njegujemo kulturu sjećanja, jer bez istine nema ni poštovanja, a ni svijesti o svim žrtvama, a naravno ni pomirbe u kontekstu svakog europskog naroda, tako i hrvatskog.
Ministar Butković za kraj je naglasio kako je najbitnije da se ovakve stvari više nikada ne ponove. Od 400 pa do čak 955 kuna. Toliko danas košta jedna školska torba, a cijene školskog pribora ove su godine više nego ikad. Skupo, počelo biti sve skuplje, ako imate znači 5 djece, sve to košta, uvijek kupi ovdje, kupi ono, treba i zaraditi to, nije to samo jednostavno. Evo sad smo išle po knjige za srednju školu, to je prva godina srednje škole, 250 eura. Baš, bez bilježnica, bez olovaka, bez ruksaka, preskupo, preskupo zaista. Unatoč visokim cijenama školskih potrepština, knjižare imaju dobru prodaju. Ide dobro, s obzirom da je, recimo 10% je skuplje u odnosu na prošlu godinu, ali znate kako je, bilježnice, torbe, pribor, olovke, gumice, uvijek će se kupovati i moraju se kupovati. Ljudi jednostavno znaju ono, u toku su, znaju da je sve poskupilo, znaju da to jednostavno je tako. Uvođenjem eura cijene bi opet mogle rasti. Pa nećemo mi to ni osjetiti. Ja mislim da mi to uopće nećemo osjetiti kad to bude, jer cijene svakodnevno idu gore, tako da ono, tih par lipa što bude razlika ako bude tog zaokruživanja. Roditelji nam kažu kako su cijene školskog pribora u velikim prodajnim centrima ipak nešto niže nego u knjižarama. Mi nemamo problema s tim ovdje na Korzu, jer kod nas bez obzira na cijenu ljudi stvarno uvijek kupuju, kažem, raspon je cijena od tih 5-6 kuna, recimo konkretno za bilježnicu do 20, tako da ono, ima ponude. Kraj kolovoza donosi brige svim roditeljima koji moraju za novu školsku godinu opremiti školarce. Još kad je u obitelji više djece koja pohađaju školu, troškovi se višestruko povećavaju. Deveta po redu manifestacija 100% Zagorsko koju u Rijeci organizira Krapinsko-Zagorska županija održat će se ovog petka i subote. Moram priznati da interes za 100% Zagorsko u Rijeci kod naših izlagača, kod naših poljoprivrednika, kod naših turističkih djelatnika je veći nego za 100% Zagorsko u Zagrebu. Cilj ove tradicionalne manifestacije na kojoj će svoje autohtone proizvode izložiti 50 poljoprivrednih proizvođača i obrtnika je upoznati Riječane i sa svim turističkim sadržajima koje Krapinsko-Zagorska županija nudi. S nama dolaze ponovno pleme špiljskog medvjeda, krapinski neandertalci koji su uvijek interesantni odraslima, a posebno i djeci. Doći će naši mladi dečki koji uvijek naprave dobar štimunk u Rijeci, to su Hands and Voice. I doći će naravno črleni lajbeki koji pak su tu za onu malo stariju generaciju. S obzirom na to kako je druge godine okrugla obljetnica održavanja manifestacije 100% Zagorsko u Rijeci, Zagorci se nadaju i velikoj fešti. Ja sad već unaprijed molim gradonačelnika da nas sljedeću godinu pusti u subotu malo duže u noć, da napravimo jedan veliki koncert zahvale građankama i građanama Rijeke na ovoj sjajnoj dobrodošlici koju ovdje svaki puta ispočetka doživljavamo. Suradnja grada Rijeke i Krapinsko-Zagorske županije rezultirala je brojnim projektima. Poklonili ste nam i jednu instalaciju na kojoj se mogu odsvirati prvi taktovi hrvatske himne koja je postavljena pored Mosta branitelja na Delti. A 2019. godine Krapinsko-Zagorska županija preuzela je model građanskog odgoja i obrazovanja koji smo u Rijeci pokrenuli. Manifestacija 100% Zagorsko održat će se na Korzu u petak od 8 do 22 sata i u subotu do 15 sati. Nakon što je Ministarstvo pravosuđa utvrdilo da je referendumsko pitanje u skladu sa zakonom, postalo je jasno da će se ove jeseni u Puli održati drugi lokalni referendum u Hrvatskoj. Prvi se ticao projekta na Dubrovačkom Srđu, a ovaj pulski je vezan za najavljenu gradnju hotela na Valkanama. Kao što je poznato, građanska inicijativa Referendum za Lungomare, koja se protivi gradnji hotela na pulskim Valkanama, prikupila je oko 12.000 potpisa građana Pule s pravom glasa, čime su otvorena vrata za drugi lokalni referendum u Hrvatskoj. Valja znati da bi na referendum trebalo izaći preko 50% upisanih birača da bi on bio valjan.
Referendumsko pitanje glasi: jeste li za izmjenu generalnog urbanističkog plana grada Pule, kojem će se u cijeloj zoni obuhvata važećeg urbanističkog plana uređenja Lungomare ukinuti mogućnost gradnje hotela, drugih turističkih smještajnih kapaciteta i stambeno-poslovnih građevina. Uz to, hotel na Valkanama izazvao je raspad vladajuće koalicije u gradu, a što je u konačnici dovelo i do novog preslagivanja snaga u gradskom parlamentu. Izuzev platforme Možemo, sve političke opcije u gradskom vijeću podržavaju, bolje reći nemaju ništa protiv gradnje hotela na Valkanama. Koje bi mogle biti eventualne posljedice referenduma, upitali smo neke od čelnika političkih opcija u gradskom vijeću. Ako ovaj referendum prođe, mi ćemo biti zapravo prvi grad u povijesti Hrvatske koji je uspio. Znači, građani su se uspjeli izboriti za pravo na odlučivanje o vlastitoj budućnosti. To je jedno pravo koje bi građani trebali imati kao najnormalnije. Znači, nešto što bi se trebalo podrazumijevati. Ali sve vlasti do sada su jednostavno javnost isključivale iz odlučivanja o vlastitoj budućnosti. Sad su se građani izborili, to je presedan, to je dobra pljuska i trenutnoj vlasti, odnosno članovima koalicijske vlasti koji su se svi redom izjasnili protiv referenduma. Što će se dogoditi ako referendum uspije? Dakle, neće se dogoditi ništa posebno. Taj će teren biti deurbaniziran, u smislu neće se moći graditi ugostiteljski, turistički i stambeni sadržaj i sve ostalo može u funkciji sporta i rekreacije. Teren bi mogao postati neatraktivan investitoru jer ne može graditi, a grad mu može ponuditi neki zamjenski teren gdje može graditi. Mi ćemo izaći na referendum, daćemo svoje mišljenje, samo s tim uvijek postavlja se pitanje da li je referendum se uopće trebao održati i da li se to moglo na neki drugi način riješiti. Moramo podsjetiti naše građane da i demokracija košta, da je taj referendum će nas koštati nekih milijun kuna. Pitanje je sada kome ćemo oduzeti, mi moramo napraviti rebalans proračuna, znači ti novci se moraju naći. Da li je to bilo najpametnije rješenje, najpotrebnije rješenje, pokazat će vrijeme, ali svakako da pravo građani Pule imaju pravo konzumirati i to će se vidjeti 9.10. Što će se po vama desiti ukoliko dovoljan broj birača izađe na referendum, dakle 50+1, i što ako većina od njih podrži referendumsko pitanje? Kakve će posljedice biti za grad Pule? Pa mislim da nakon na prvu, kad me pitate, prvo što mi pade na pamet, a to sam ja i na gradskom vijeću rekao, to će biti jako loša prva poruka investitorima. Znate, građani Pule očekuju puno od gradske vlasti, puno očekuju u boljita grada, da se grad razvija, da se gradi, da, znači sve one stvari što grad treba imati da se omoguće građanima, ali uvijek se postavlja pitanje od čega i od koga. To je jako loša poruka svim budućim investitorima, to se rekao na gradskom vijeću. Dakle, ako pravna osoba koja ima u svom vlasništvu zemljište i ima po zakonu sve potrebne dozvole za gradnju, ne dozvolimo se gradnja, koliko ona potrebna, ne, to je široka priča, ja mislim da je to jako loša poruka. Pa Pulski HDZ u principu i u kontinuitetu ima jasan stav prema ne samo referendumu, odnosno sadržaju referenduma, a sadržaj referenduma u principu podrazumijeva pitanja koja su vezane za investicije u grad Pula. Mi smo od starta komunicirali da podržavamo investicije u grad Pula. Zašto? Iz razloga što je grad Pula stvarno grad propuštenih prilika, nije se do sada radilo, a boga mi se ne radi niti zadnjih godinu dana. Jednostavno ne možemo, ja osobno ne mogu živjeti u gradu gdje prolazite svaki dan i vidite da ne koristimo ono što možemo. Što time hoću reći? Da gradski HDZ Pule podržava sve one investicije koje će doprinijeti gradu, koji će doprinijeti razvoju grada, koji će otvarati nova radna mjesta i naravno da sve investicije budu sukladne svim aktualnim propisima koji postoje primarno u gradu Pula, znači sukladne urbanističkom planu grada Pule. I predsjednica Pulskog HDZ-a smatra da bi uspjeh referendumske inicijative bio loš signal za potencijalne investitore. Pa mislim da će to biti poruka potencijalnim investitorima da grad Pula nije spreman prihvaćati investicije, ma koliko god mi sada pričamo samo o jednoj lokaciji, ali u svakom slučaju stavljanje dubioze na određene investicije u samom startu prije nego su one krenule, mislim da će odbiti same investitore od grada Pule kao potencijalnog mjesta za investiciju.
Kako je najavila nova predsjednica Pulskog gradskog vijeća Marija Marković-Nikolovski, odluka o raspisivanju lokalnog referenduma bit će stavljena na dnevni red prve iduće sjednice vijeća koja je zakazana za 30. kolovoza i to s prijedlogom da se referendum održi 9. listopada, kako su to i tražili predstavnici građanske inicijative Referendum za Lungomare. U Primorsko-goranskoj županiji danas 91 novo oboljela osoba. Broj aktivnih slučajeva koronavirusa iznosi 1793. Ukupno je tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski obrađeno 512 uzoraka briseva, što čini udio od 18% pozitivnih. Prema podacima Riječkog KBC-a, ukupan broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti danas iznosi 45. Trenutno se niti jedna osoba ne liječi na respiratoru. Tijekom jučerašnjeg dana u KBC-u Rijeka preminula je jedna osoba od COVID-19 bolesti. Arhitektica Dora Komenda jedna je od izvođačica ovogodišnjeg Periskopa, festivala suvremenog plesa i cirkusa. Festival se u Rijeci održava po 7. put i traje sve do 2. rujna. Moj rad u nastajanju koji razvijam kroz ovaj tjedan zapravo spaja moje dvije discipline, recimo poslovne i životne, a to je suvremeni cirkus i arhitektura. Dora je o ideji spajanja ovih dviju disciplina razmišljala nekoliko godina prije nego se odlučila na realizaciju točke. U ovom radu uzimam zračne elemente cirkuske, znači svilu, trapez, ring, uže i tako razne neke elemente i interveniram u njih da bi postali fragilniji, odnosno može se čak možda reći opasni. Na festivalu će nastupiti i Društvo umjetnika suvremenog cirkusa. Cilj DUSK-a je afirmacija cirkuske umjetnosti u Republici Hrvatskoj i poboljšanje uvjeta umjetnika i kulturnih radnika te priznavanje cirkusa kao područja umjetničkog rada. Radionice, film, plesne i cirkuske predstave dio su ovogodišnjeg festivala. Dakle, prvi tjedan festivala je rezerviran za ono što nazivamo popratni program. To se odnosi prvenstveno na rezidenciju Dore Komende i njen rad u nastajanju Konstrukt, koji će se održati do 27.8. kada će biti i prezentacija u Filodramatici na koju su svi pozvani. Velik broj predstava ima slobodan ulaz. Poput prezentacije rada Dore Komende, poput filmskog programa, poput instalacije, cirkus je izvedbena umjetnost svuda osim u Republici Hrvatskoj, koja je isto rezervirana za ovaj vikend. Drugi dio programa je rezerviran za 7 izvedbi, što cirkuskih, što plesnih, a počinje u ponedjeljak 29. kolovoza u 21 sat u HKD-u na Sušaku s predstavom Duel. Kako bi se očuvala i unaprijedila čakavština, već 18. godinu za redom grad Kastav uspješno organizira festival čakavske šansone, Chanson Fest, koji je na rasporedu u petak, 26. kolovoza na Crekvini. Biće izvedeno 17 novih skladbi u izvođenju što nekih debitanata, a što nekih prokušanih imena. Ja ću ovom prilikom samo izdvojiti debitante koji su prvi put na našem festivalu. To su svima do duše dobro poznata Andrina Frleta, već nagrađivana na mnogim festivalima, a dolazi nam i iz Slovenije gost Marijan Uljan. Ovogodišnji Chanson Fest imat će tako i međunarodni karakter. Raduje nas što čak i u Sloveniji vole pjevati i stvarati na našoj kastavskoj ili čakavštini ovog našeg sjeverno-jadranskog primorja. Festival nastavlja s obogaćivanjem programskog sadržaja manifestacije, čime se započelo 2016. godine, tako će 18. Chanson Fest, osim glavne festivalske večeri novih skladbi, ponuditi još nekoliko umjetničkih programa. Sutra 24.8. je na rasporedu otvaranje likovne izložbe Brodovi su kaj i judi, galerije Brešan, našeg prijatelja festivala i grada Kastva Igora Brešana iz Splita u 20 sati, dakle na Trgu Lokvina u galeriji Svete Trojice. U četvrtak 25. kolovoza održat će se akustična, odnosno glazbeno-poemska večer na Trgu Lokvina.
jedna posebna programska linija Kasavskog kulturnog ljeta Ritam dvorišta. U sklopu toga će nastupiti prošlogodišnja pobjednica festivala po mišljenju struke. A nastupit će sa skladbom Čaje Mare. Pa se tako zove i taj koncert Ele, odnosno Emanuele Lazarić sa njezinim sastavom Terra Magica. Inače, Ela već nekoliko posljednjih godina stvara na temeljima staroslavenske baštine, odnosno legende. Ulaznice za Chanson Fest u pretprodaji po 80 kuna, a one koji ne stignu ranije moći će ih kupiti i na sam dan festivala po cijeni od 100 kuna. U slučaju lošeg vremena Chanson Fest seli se u sportsku dvoranu Matija Katalinić, a program počinje u 20:30 sati. Just so untied.